Hvala na odazivu. Želim vam priopćiti jednu za mene, za nas iz kluba suverenista u ime Hrvatskih domoljuba, jednu optimističnu vijest, najavu. Naime, na posljednjoj sjednici Odbora za obranu ovog Sabora prihvaćena je inicijativa Hrvatskih suverenista da se tematski, znanstveno, stručno i institucionalno raspravi naš prijedlog o uvođenju vojnog roka u Republiku Hrvatsku i biti će zakazana u vrlo kratkom roku, možda u 2-3 tjedna, tematska sjednica sa najvišim tijelima i predstavnicima akademske zajednice, a institucija Republike Hrvatske na tu temu. Dakle, možemo iščitati da je vladajuća većina na tragu našeg prijedloga, jer je odluka donešena jednoglasno. I to nas ohrabruje, a mi ćemo u klubu Hrvatskih suverenista se potruditi i dati konkretan program, plan i program obuke i varijante. Da li će to biti, sigurno neće biti klasični vojni rok tipa JNA ili ono kako smo imali u Republici Hrvatskoj do 2008. nego specifična vojna obuka primjerena za mlade generacije u jednom primjerenom roku, ne po mom mišljenju dvomjesečnom roku, i to bi moglo biti iznimno važno i značajno za samu sigurnost Republike Hrvatske, jer vidite da se statika ukupne globalne sigurnosti bitno narušila, posebno sad ulaskom sve izvjesnije Finske i Švedske u NATO pakt. Prema tome, Republika Hrvatska razmišlja i, kako vidimo, o našoj mladosti intenzivno, o obuci za njihovu osposobljavanje za obranu kako Hrvatske države, Hrvatskog naroda, Hrvatskih obitelji. To je dobro. Mi smo na tragu toga, jer nemojmo zaboraviti, vojska je u očima hrvatskog naroda najjači garant sigurnosti, opstanka i naroda i države. Kada su, danas mi je, jutros mi je moj prijatelj Karačić rekao, kada se mladići, dječica upućuju u Yad Vashem u Izraelu, onda kad im strahote holokausta pričaju i svu tu tragediju židovskog naroda, onda oni pitaju profesore, a gdje je bila naša vojska tada? E, vidite, to je suština priče. Mi, Hrvati, moramo imati svoju vojsku. Hvala vam lijepo.